Kažu da je oko 10% populacije homoseksualno. Zvuči malo? Zvuči li i dalje malo kad vam kažem da je to oko 700 milijuna ljudi? Kako se onda osjeća jedan homoseksualac u vrijeme kada mu se danas pokušavaju ograničiti prava za sutra? Revoltirano. Meni, kao građaninu Republike Hrvatske, kao studentu humanističkih znanosti koji u peteročlanoj obitelji živi samo od tatine plaće i braniteljskom stipendijom koja u komadu stiže tek završetkom akademske godine, i kao otvorenom homoseksualcu, inicijativa U ime obitelji, zajedno s referendumom o braku koji je uspjela organizirati, želi ograničiti prava koja tek želim imati. Nikad nisam pretjerano razmišljao o braku jer za njega u Hrvatskoj nisam bio kvalificiran dok nisam postao punoljetan. U kvalitetnoj sam vezi više od godinu dana. Zajedno se družimo, zajedno pijemo kave, zajedno razglabamo o aktualnostima, imamo zajedničke prijatelje, zajedno večeramo, zajedno spavamo, zajedno imamo seksualne odnose, zajedno plaćamo porez na svaku stvar koju si priuštimo. Činimo iste stvari koje čine naši hetero i homoseksualni prijatelji u vezama i ostali ljudi u državi i svijetu. Zašto nam se onda brani da uživamo u istim pravima kao i parovi sačinjeni od oba spola? Jedina prava koja mogu imati s partnerom definirana su člankom 4. Zakona o istospolnim zajednicama, koji kaže da su pravni učinci postojanja istospolne zajednice pravo na uzdržavanje jednog od partnera, pravo na stjecanje i uređivanje međusobnih odnosa u svezi imovine, te pravo na uzajamno pomaganje. To bi značilo da ja kao član takve zajednice sa svojim partnerom nemam niti jedno pravo tijekom zajedničkog života, već tek pukim raspadom istog. I tu je problem koji bi trebala shvatiti homoseksualno needucirana predstavnica inicijative U ime obitelji, Željka Markić, ali i svi ostali koji to nisu znali. Gay prideovi, odnosno parade, održavaju se kako bismo popravili ovaj zakon i došli do istih prava koje uživaju ostali građani ove države. Novac se za osiguranje prideova troši jer su prideovi pod fizičkim napadom revoltera. Novac se za ovaj referendum troši kako bi se pokušalo onemogućiti uživanje istih prava svih građana Hrvatske nekad u budućnosti. Meni se prijeti ukidanjem prava. I ako već postoji toliki konflikt na državnoj razini, onda to pokazuje da nešto nije u redu. Referendum ovog tipa nije u redu. A cijela situacija mogla bi se usporediti s kakvim ideološkim građanskim ratom. Inicijativu U ime obitelji u pučanstvu se tereti za krađu loga, za krađu fotografije djevojčice s kredom, za nedozvoljeno korištenje pjesme benda s ironijeli homoseksualnim članovima. Kažu da samohrani roditelj ne može zamijeniti oca i majku. Promoviraju se ljudima koji su se rastali i ne znaju složiti rečenicu. Iza kulisa medijske eksponiranosti sasvim se lako može doći do informacija o nepotizmu, finim nekretninama i baratanju velikom sumom novca. A novac je moć. Moji istomišljenici i ja možda nemamo takvu vrstu moći, ali imamo razum i logiku koji nam govore da je ovaj referendum pogrešan korak u hrvatskoj povijesti. I dok jedan dio svijeta već prepoznaje homoseksualne brakove, onaj dobro razvijen na koji se svi ugledaju, dok se drugi dio svijeta tek zalaže za tu ravnopravnost, također razvijeni za ugledanje, Hrvatska korača desnom nogom unatrag. Heteroseksualni brak nema se potrebe štititi ustavnim pečaćenjem. Ono što se treba štititi jesu prava manjina koja se, kontradiktorno onome što Željka Markić kaže, direktno i indirektno pokušavaju umanjiti. Vjerujem da nemate često priliku vidjeti i družiti se s homoseksualcem, pa ste možda u nedoumici. Eto, to sam ja. Revoltirani student s hrpom ispita, s dozvoljenim minusom na kartici, blijede puti, neobrijan. To su i ostali ljudi ove zemlje stvoreni od krvi i mesa. Ono što još nemam, a želio bih imati s partnerom, jesu zajednički kredit, zajednički stan, zajedničko prezime, zajednička prava na posjete u bolnici, zajedničko dijete koje ćemo posvojiti. Budite humani i nemojte ograničiti prava 10% ljudi u Hrvatskoj. 440 000. Izađite na referendum i glasajte protiv.